Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Nakon što je javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom Crne Gore realizovalo određene aktivnosti usmjerene na prilagođavanje plaža i utrošilo milione radove na montaži i postavljanju silaznih rampi u more i platoa za sunčanje za osobe sa invaliditetom utrošena sredstva nije su poslužila namjeni pa su plažecu i dalje nepristupačne smatraju u Savezu udruženja. Filijale Hipo Alpe Adria Banka u Crnoj Gori od osnivanja pa do danas moraju biti predmet temeljne istrage Vrhovnog državnog tužilaštva jer postoji osnovana sumnja da je ova banka i osmišljena i osnovana kao složeni bankarski mehanzijam za pranje novca od balkanske mafije smatra predsjednik pokreta za promjene Nebojša Medojević. Napredak koji Crna Gora i Gruzija ostvaruju u procesu integracija afirmiše politiku otvorenih vrata u EU i NATO čija je dinamika uslovljena individualnim napretkom svake od država aspiranata ocijenjeno je tokom susreta premijera Mila Đukanović i ministar vanjskih poslova Gruzije Tamar Švili. Premijer Milo Đukanović uputio je povodom dana ustavnosti Kraljevine Danske čestitku predsjednici vlade te zemlje Heli Thorin Ruski vojni avion tipa MiG-29 srušio se nedaleko od grada na jugu Rusije a strahana tokom rutinskih vježbi javljaju svjetski mediji. U Nikšićkom drvoprerađivačkom preduzeću Javora ukinut je stečaj koji je bio uveden u oktobru prošle godine na zahtjev vlasnika. Značajni projekti iz oblasti nauke i visokih tehnologija sa norveškim univerzitetima kao i izuzetna saradnja u realizaciji projekata sa norveškom vladom daju dobru osnovu za formalizovanje saradnje putem sporazuma o naučnoj i tehnološkoj saradnji između ove dvije države što će se u budućnosti i proširiti ocijenila je ministarka nauke Sanja Vlahović koja je u posjeti regionalni centar za obuku ronilaca i podvodno dominiranje iz Bijele RCUD dobitnik je nagrade za 2015. Dobri prijateljski odnosi Crne Gore i Hrvatske su neizostavni dio i snažna parlamentarna saradnja dvije zemlje ocijenjeno je na sastanku predsjednika Skupštine Crne Gore Ranka Krivokapića sa predsjednikom Hrvatskog sabora prisustvo i djelovanje američkih investitora u Crnoj Gori je od velikog značaja kako se stanovište naplate javnih prihoda tako i sa aspekta društveno odgovornog poslovanja te vlada kontinuirano radi na unapređenju biznis ambijenta sa ciljem stvaranja još podsticaj nijeg investicijonog okruženja, kazao je ministar financija Radoje Žugić tokom današnjeg sastanka sa ambasadorkom Sada Margaretu Eharom. Vlada je na današnjoj sjednici utvrdila prijedlog zakona o zabrani diskriminacije osoba sa invaliditetom osi kojim se propisuju sankcije za počinjenu diskriminaciju kao vid prekršajne zaštite. Crna Gora ima dobru saradnju sa parlamentom Gruzije što potvrđuje i grupa prijateljstva parlamenta Crne Gore i Gruzije kazao je predsjednik Skupštine Crne Gore Ranko Krivokapić na sastanku sa ministerkom inostranih poslova Tamaru Veruchashvili. Regent Porto Montenegro učesnik je prestižne manifestacije Internacional Luxury Travel Market i LTM, koja se održava od 1. Vrhovno državno tužilaštvo proslijedilo je specijalnom tužiocu za suzbijanje organizovanog kriminala, korupcije, terorizma i ratnih zločina zahtjev predsjednika pokreta za promjene PZP Nebojše Medojevića da mu se obezbijeti uvid u vidu originalnu dokumentaciju u slučaju Telekom koja je nedavno stigla iz Sjedinjenih američkih država. Autobusi se danas rijeđe mogu vidjeti na ulicama Podgorice na jučerašnjem kongresu socijaldemokratske partije za lider stranke izabran je dosadašnji predsjednik ranko krivokapić usvojeni su izvještaju o radu partije u prethodnom periodu izvještaj o financijskom poslovanju partije programska deklaracija i izmjene statuta izabrani su članovi glavnog odbora kao i nadzorne i statutarne komisije Duško Zarubica kao predstavnik Granskog sindikata nasilno je ušao u prostorije Saveza sindikata Crne Gore saznaje CDM. Samostalni poslanici u Skupštini podnijeli su Upravnom sudu tužbu protiv Savjeta za privatizaciju radi poništenja njegovog rješenja da proglasi tajnim podatke u tenderskoj dokumentaciji i ponudama u postupku prodaje crnogorskih preduzeća. Vlada je danas usvojila prijedlog zakona o završnom računu budžeta za prošlu godinu, u kojoj je ostvaren budžetski deficit od 103 milijuna eura, 56% više od planiranog. Socijalistička narodna partija predlaže da se formira državni fond za podsticanje razvoja poljoprivrede sa povoljnim kamatnim stopama i grej periodima koji odgovaraju domaćim uslovima proizvodnje i prerade hrane. Poslanica Demokratskog fronta Branka Bošnjak pisata je vrhovnog državnog tužioca Ivicu Stankovića dokle se stiglo sa prijavom koju je ona ranije podnijela protiv Tarzana Miloševića političkog direktora Demokratske partije socijalista i Osmana Nurkovića potpredsjednika Bošnjačke stranke zbog nezakonitog zapošljavanja. Izborno zakonodavstvo koje je temelj izbornog sistema i državne stabilnosti ne funkcioniše i ne postoji zakon po kojem bi bili organizovani izbori upozorio je funkcioner Demosa Goran Danilović Zahvaljujući projektu razvoj infrastrukture kvaliteta i meteorologije u Crnoj Gori Dhu ima djeca u Crnoj Gori imaće proizvode čiji je garantovani kvalitet i bezbjednost na istom nivou kao što je to slučaj sa proizvodima za djecu u zemljama članicama EU. Ocijenio je menadžer projekta u sektoru za saradnju delegacije EU Crnoj Gori Ataše Patrick Schmerzer. Odbor glavnog grada pokreta za promjene PZP upozorava građani Podgorice i još uvijek ne znaju sa kojom imovinom tačno raspolaži glavni grad bez zakonskog preispitivanja forijekla imovine i bez ravnomjerne raspodjele političkog utjecaja i ekonomske snage u društvu ne može biti izgradnja institucija usklađenih sa preferencijama svih činilaca društva i onih institucija koje daju šansu i zaštitu osnovnih prava svakom građaninu ocijenili su u demokratskoj crnoj gori Ulazak Crne Gore u alijansu značajan je ne samo za našu zemlju već i za cijeli region ista kao je Vladimir Gasparić ambasador Slovenije u našoj zemlji na predavanju slovenačka iskustva ulaska u NATO u svijetlu crnogorskih ambicija za članstvo u organizaciji Centra za liberalne studije CELS. Gruzija u velikoj mjeri podržava Crnu Goru na putu ka EU i NATO integracijama poručila je danas u Podgorici Tamara Beruca shvili ministarka inostranih poslova Gruzije. Socijalistička narodna partija Pjevlja smatra da predsjednik Skupštine opštine Tariko Gađović treba da podnese neopoziv ostavku na tu funkciju zbog nesposobnosti i kršenja ovlašćenja jer je omogućio drastično gaženje principa podjele vlasti. Lider opozicione alijanse za budućnost Kosova Ramuš Haradina je optužio je prvog zamjenika premijera i ministra inostranih poslova Kosova Hašima Tačija da Crnoj Gori poklanja zemljište koje je bilo utvrđeno 1974. Podpredsjednik Nacionalnog savjeta Crnogoraca u Srbiji Nikola Čičarević podnio je danas ostavku. Duško Zarubica kao predstavnik Granskog sindikata nasilno je ušao u prostorije Saveza sindikata Crne Gore, saznaje CDM. Problem domaćih životinja koje lutaju sutomorskim ulicama konačno je riješen akcijom Grupe građana iz Udruženja za novo i ljepše Sutomore. Trenutno su 23 grla smještena u improvizovani tor koji je lociran u odmaralištu Podgoričkog dječijeg Saveza u Sutomoru. Opširnije na portalu www.crna.gore.me